Ratifikacija ugovora o državnoj granici između BiH Hrvatske problem je koji čeka na rješenje 24 godine. Trgovska gora u Hrvatskoj moguće je odlagalište radioaktivnog otpada. U BiH upozoravaju da će 250.000 stanovnika u slivu rijeke Une biti ugroženo. Zatim akumulacija Buškog jezera, gdje Hrvatska koristi vodu za struju, a Livno i Tomislavgrad ne primaju, kako smatraju, dovoljno naknade za korištenje potopljenog zemljišta. Otvorena su ovo pitanje između dvije zemlje. Nijedna vlast do sada nije ponudila rješenje. S druge strane, nekoliko mjeseci prije izbora u BiH, Hrvatska je u institucijama Evropske unije lobirala za rješenje hrvatskog pitanja. Ističu da su najjači zagovornici članstva te zemlje u Evropskoj uniji. Nama je Bosna i Hercegovina prijateljska zemlja, susjedna zemlja, zemlja s kojom želimo imati najbolje moguće odnose, zemlja u kojoj želimo da Hrvati kao konstitutivan narod budu ravnopravni. Dio reformi je trebao donijeti visoki predstavnik Christian Schmidt. On u izbornoj noći nameće izmjene izbornog zakona. Za neke ni to nije bilo dovoljno. Promjene koje je visoki predstavnik, interesantno, ispada sada govorim isto kao Komšić, najveći lopov u Bosni i Hercegovini, kojim su omogućili da ga se izabere. Zašto te promjene nije uveo u zakonodavstvo mjesec dana ranije, da onemogući uzurpatorima koji krše ono pravo legitimiteta i poštenog predstavljanja, da ih se onemogući da se kandidiraju? Za hrvatsku vladu i predsjednika tako je najveći problem ostao slučaj Komšić i preglasavanje Hrvata koje nije onemogućeno ni nakon Schmidtovih odluka. Hrvatska sada kao punopravna članica NATO-a želi biti dio vojne misije Altea u BiH. Član BiH predsjedništva Željko Komšić tome se protivi u pismu upućenom čelnicima NATO-a. Ne postoji nikakva argumentacija koja takav angažman može opravdati, a očita namjera vlasti Republike Hrvatske je destabilizacija Bosne i Hercegovine, namjera koja je evidentno posljedica popuštanja međunarodne zajednice pred agresivnom politikom Hrvatske. Dok u BiH traje vrijeme konstituisanja nove vlasti, novinar Ranko Mavra kaže da će rješenje otvorenih pitanja zavisiti od volje političkih lidera, a ne od nove vlasti. Vidjet ćemo kako će se posložiti kockice, u svakom slučaju zna se gdje je stvarna moć u Bosni i Hercegovini i tko donosi konačne odluke, tako da novi saziv vijeća ministara može biti tu samo nekakav instrument u slučaju da postoji dovoljno dobre volje da se problemi počnu rješavati. Hrvatska politika prema BiH je politika prema jednoj hrvatskoj stranci u BiH, smatra profesor Tvrtko Jakovina. Ističe da su otvorena pitanja s BiH neko vrijeme ostavljena po strani. Tako da bih ja rekao da i posjeta pa i sve drugo što se događa s Bosnom i Hercegovinom će biti povratak, odnosno nešto o čemu se zadnjih tjedana nije govorilo, svakako ne onako intenzivno kao što je to bilo u vrijeme predizborne kampanje. Jedina stvar koja obećava otvoren odnos dvije zemlje jeste stav Hrvatske da neće graditi žice na granici s BiH, prostoru koji je ujedno i granica Evropske unije i NATO-a. Lejla Nezirović, Al Jazeera, Sarajevo.